Slijedi njegov brat. Michael Jackson 1, 2. Kupno ti je pjesma? Da. Kupno ti je pjesma? Mislim da tu ima još posla, da bi još trebao vježbati i nekako raditi na potpunoj transformaciji, da mi stvarno osjetimo da si ti potpuno unutra. Konačna odluka, Enis? Ne. Nina? Da. Vježba. I ja isto ne. Tako da još vježba i vidimo se sljedeće godine. Brat je bolji, ali kasnije će biti ja.